Evo, gotove su te dvodnevne kvalifikacije ovdje na svjetskom prvenstvu. Prvi dio drame je gotov, plasirao sam se u finale svjetskog prvenstva, svoje četvrto na petom svjetskom prvenstvu. Niko me nije prestigao od moje subdivizije, dakle u sljedeći 4 subdivizije niko nije bio bolji od mene. Završio sam do četvrti, što je stvarno jako dobro i ne znam, presretan sam da smo uspjeli opet doći na tu razinu da se borim za svjetsko odličje i za olimpijske igre. Vrlo lako je moglo završiti ta drama je mogla završiti već danas i da se već sad plasiram na olimpijske igre, ali Brazilac Mariano je kao zadnji se plasirao u finale preće. Ekipno im je falila 1,5 desetinka da se plasiraju na olimpijske igre, tako da nisu uspjeli i u finalu svjetskog prvenstva za tjedan dana moram biti bolji od njega da bi išao na olimpijske igre, ali dobro, ajde, to ćemo staviti sad na stranu, koncentrirati se još na ovih tjedan dana, znači za tjedan dana u nedjelju je finale, odraditi dobre treninge i nisam još razgovarao sa trenerom koji je plan, šta ćemo raditi u finalu, to ćemo se dogovoriti u ovih tjedan dana i evo, veselim se i jako sam sretan da sam opet ovdje među najboljima.